dan, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Evo što za danas izdvajamo. U usporedbi s ostalim europskim gradovima cijena parkinga u Dubrovniku drži zlatnu sredinu. Parking tijekom ljeta je 40 kuna, tijekom zime je 10 kuna i obzirom na njegovo korištenje, očito je da je i njima to povoljno. Tko se do sada prilagodio novim pravilima? Vozila također. Uskoro očekivamo da će svi kolege krenuti ka obljepljivanju i to je to. Znači, odluka stupila na snagu, poštivamo odluku. Grad Dubrovnik nastavlja ulagati u nove kapacitete. Mi ne gradimo zgrade vrtića, mi ne gradimo betone. Mi osiguravamo dubrovačkim obiteljima i dubrovačkoj djeci pravo da najbliže svome domu idu u jaslice i vrtiće. Hrvatska komora arhitekata ukinula je registarski broj natječaja za terminal u Gružu, kažu isključivo iz proceduralnih razloga, a to su povreda načela ravnopravnosti, anonimnosti i neovisnog ocjenjivanja tijekom provođenja natječaja, te sudjelovanje stručne savjetnice za promet u radu tehničke komisije tijekom ocjenjivanja radova, što nije bilo predviđeno uvjetima natječaja, ističe se u priopćenju komore arhitekata. Ukidanje registarskog broja natječaja nužna je mjera koju je komora u okviru svojih ovlasti bila primorana poduzeti zato što je bit provođenja natječaja dobivanje najboljeg originalnog autorskog dijela te pronalaženje najboljih i najsposobnijih arhitekata za izradu daljnje potrebne projektne dokumentacije, istaknula je predsjednica Hrvatske komore arhitekata Željka Jurković. Cijena parkinga u samom centru grada, odnosno u povijesnoj jezgri, iznosi 40 kuna po satu. Iako se čini puno, prema nedavno objavljenim podacima, riječ je o europskom prosjeku. Ukoliko svoj automobil želite na sat vremena parkirati u primjerice Londonu, izdvojit ćete gotovo 80 kuna. U UNESCO zaštićenom Dubrovniku to je upola manje. Evo što kažu vozači. Mislim da je cijena od 20 kuna sasvim prihvatljiva za strane goste, a evo za domaće mi imamo privilegiju, samo što ne možemo naći mjesto za parkiranje. Nama je 60 kuna mjesečno, tako da mislim da je to super i dobra ponuda grada i sanitata, ali mislim da je, moje mišljenje je da je cijena malo previše. Bili smo u Bratislavi i sat parkiranja platili 50 centi. Ovo je ipak turistički grad i smatram da je opravdano skuplji. 50 cents, yeah. Ja sam iz grada i imam preplatu zato što živim u starom gradu, ali u ovom gradu ništa nije skupo jer ovo je jedini grad na svijetu, ovo je viteški grad. I prema tome svako dođe treba da ga masno plati, a ne da može doći svak i da ne može se disati po gradu. Treba se znati ko želi grad vidjeti i uživati, taj treba biti u stanju i platiti. Pa ja mislim da je skupo. Ja došao sam u posjetu ovdje iz Švedske, inače živim gore i kad poredim cijene Švedske i Hrvatske u Dubrovniku, u starom dijelu grada, mislim da su malo skuplje nego što su u Švedskoj. Ipak u Štokholmu se za sat parkiranje mora izdvojiti 35 do 60 kuna, u Amsterdamu oko 40 kuna, što je jednako cijeni najskupljeg parkinga u Dubrovniku. Parking tijekom ljeta je 40 kuna, tijekom zime je 10 kuna i obzirom na njegovo korištenje, očito je da je i njima to povoljno. Ja ne bih uspoređivao Dubrovnik s drugim gradovima, situacija zadovoljavajuća, građani su zadovoljni, turisti također. Od naplate parkinga grad godišnje uprihoduje oko 15 milijuna kuna koje se ulažu u provedbu projekata gradske uprave. Sudeći po zatečenoj gužvi na jednom od većih gradskih parkirališta i da je cijena parkinga duplo viša, mušterija bi se još našlo, a domaći bi možda imali i više prostora za parkiranje. Na posljednjoj sjednici gradskog vijeća vijećnici su donijeli odluku kojom su se izmijenile određene stvari vezane za autotaksi prijevoz. Tko se prilagodio novim pravilima, zna Nikša Grljević. Unificirani izgled vozila, nove cijene i kartica vjernosti tri su stvari koje su široj javnosti najinteresantnije vezano za novu odluku u autotaksi prijevozu u Dubrovniku. Prva stavka, izgled vozila. Odluka je stupila na snagu i samim tim moramo se prilagoditi njoj, odnosno poštovati njene odredbe koje se tiču između ostalog i izgleda vozila. Udruženje obrtnika autotaksi prijevoznika Dubrovnik naručilo je taksi znakove za svoje kolege, za svoje članove koji će uskoro doći iz tvornice, koji ćemo ih zalijepiti u skladu s važećom odlukom. No, plavi na ovaj vizual imaju primjedbe. Mišljenja smo da boja znaka i boja vozila nije primjerena gradu Dubrovniku. Nigdje
Tražili smo po Evropi taksi prijevoznike, nigdje nismo našli niti sličnu kombinaciju boja. Jedino u Crnoj Gori ima jedan taksi koji je 98% sličan kao što je ovaj. Pitali smo članove povjerenstva koji je dizajner i koji je dizajnirao ovakav znak i ovakva vozila, ove boje, oni nisu znali odgovoriti, oni ne znaju ko je to dizajnirao. Građanima je interesantna i kartica vjernosti. Kao što sam rekao, odluka je stupila na snagu, samim tim i odredba koja se tiče cijene, znači druge tarife, odnosno dubrovačke autotaksi kartice. Pozivam i ovim putem iskoristiću priliku da pozovem sve naše sugrađane da dođu u udruženje obrtnika autotaksi prijevoznika Dubrovnik u zgradu bivše kasarne na treći kat, naravno radnim danom od 9 do podne, da podnesu zahtjev kako bi dobili istu. Ja? Predstavnici druge boje imaju ideju još nižih cijena. Mi smo uvijek bili za jeftiniju cijenu građanima i uvijek ćemo voziti jeftinije koja od 12.6, mi ćemo imati još jeftiniju cijenu od 12.6. Naravno, dvije tarife su ono što je građanima ipak najinteresantnije. Tako je, dvije tarife su izglasane na posljednjoj sjednici gradskog vijeća, što bi značilo prva tarifa 29 kuna star, 9 kuna kilometar, dok je druga tarifa uz predočenje dubrovačke autotaksi kartice koju može svak zatražiti bez diskriminacije je 12 kuna start i 6 kuna kilometar. Plavi smatraju kako po slovu zakona cijene mogu biti i niže. Zakon o prijevozu u cestovnom prometu točno navodi da prijevoznici mogu voziti i niže nego što općine donose odluku o cijeni. Znači oni najvišu propišu to? Oni smiju propisati samo najvišu cijenu autotaksi prijevoza. A do raspisivanja natječaja za nove koncesije ostalo je još 10 dana. Hrvatska turistička zajednica tijekom kolovoza pokrenula je novu promotivnu kampanju. Više doznajte u informativnom bloku vijesti kolegice Marte Vukadin. U Ministarstvu socijalne politike i mladih s predstavnicima županija potpisani su ugovori za osiguravanje školske prehrane za 23.000 djece koja su u riziku od siromaštva, te je najavljeno kako će se polovicom rujna potpisati i ugovori namijenjeni između ostalog i za školsku opremu i humanitarnu pomoć, pa će se ukupno za potrebe djece i obitelji u riziku od siromaštva utrošiti 48 milijuna kuna. Temeljem redovitog polugodišnjeg usklađivanja mirovine će od srpnja porasti za 0,35%, a to povećanje bit će isplaćeno u rujnu zajedno s razlikom za srpanj, objavio je Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje. Hrvatska turistička zajednica je tijekom mjeseca kolovoza pokrenula novu promotivnu kampanju naziva Creation Feeds, koja sadrži kratke, inovativne i zabavne opise popularnih hrvatskih odredišta i turističkih proizvoda. Kampanja će trajati do 11. rujna ove godine, a njen glavni cilj je na originalan način inspirirati potencijalne turiste da odaberu upravo hrvatske destinacije. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju 1 na 1 u kojoj gostuje zamjenik gradonačelnika Željko Raguž. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Prvi komunalno-komunikacijski projekt koji omogućuje suradnju građana te gradske uprave star je nešto više od mjesec dana. Iz gradske uprave ne kriju zadovoljstvo. Čini se kako Dubrovačko oko poprilično dobro vidi. U mjesec dana prijavljeno je oko 300 slučajeva koji su kršili zakone ili odredbe. Dubrovačko oko je nešto što je sada napravljeno na jedinstvenom mjestu, na jedinstvenoj platformi cjelokupni napor grada Dubrovnika u proteklih 5-6 godina u kojima želimo imati interakciju između građana i gradske uprave. Znači ona nije jedina, sjetite sami, takav isto tako i prijedlozi za gradski proračun. Aplikacija je simbioza više projekata i čimbenika, a zaživila je u popriličnoj mjeri. Imamo 10 prosječno dnevno prijava, vikendom imamo 8 prijava. Da prijave pristižu konstantno kroz 24 sata, prva jutarnja je bila u 6.08, a zadnja je bila u 4 sata i 20. Znači da imamo vrlo vrijedne ljude koji žive, kao što ovaj grad živi 24 sata, tako i naši građani su prihvatili ovu aplikaciju da mogu evo kroz puna 24 sata prijavljivati ono što treba. 25.8. je pristiglo 17 prijava. Specifičnost aplikacije se ogleda u dvosmjernosti koje je svjestan i prvi komunalac grada. Tako da imate ovdje neke zanimljivosti koje smo ovdje naveli. I ono što je vas zapravo najviše zanima je to da ne napišemo nešto riješit će ovaj ili onaj, nego imate direktno uvid koji ili naš
resorni odjel koji je zadužen ili gradsko poduzeće koje se prihvati problema, tako da su i oni vidljivi svim našim sugrađanima i koji žele ili ne žele prijaviti problem da mogu vidjeti u svako doba dana ili noći kada je nešto prikazano na samom Dubrovačkom oku. Jedan od autora aplikacije pojasnio je motive i ciljeve Dubrovačkog oka. Mi smo ovim projektom htjeli unaprijediti život u našem gradu. Nadamo se da smo to i uspjeli. Mi ćemo svakako nastaviti raditi na tome i svakodnevno poboljšavati aplikaciju. Mi se nadamo da ćemo i u budućnosti imati drugih projekata i pomagati našem gradu. Prema dostupnim informacijama, Dubrovačko oko je jedina aplikacija ovog tipa u Republici Hrvatskoj. Školska godina je pred vratima, udžbenici su skoro podijeljeni, a učenike očekuju brojna iznenađenja. Provjerili smo što se ovo ljeto pripremilo u dubrovačkim osnovnim školama. U osnovnoj školi Lapad na početku svake školske godine učenike dočeka nešto novo. Težište naših radova, iznenađenja za učenike naše, se odnosi na školsku knjižnicu koja je u potpunosti obnovljena. Potpuno je novi namještaj, što je jako bitno jer će biti privlačan djeci i rado će ulaziti u njega, a poboljšan je i sam kvantitet knjižnih naslova. Našu knjižnicu smo osmislili kao multimedijalnu. U knjižnici će se održavati razni programi, a omogućit će se i komunikacija s drugim školama putem video poziva. Ove godine se u godini Svetoga Vlaha moramo pohvaliti da je naša slikovnica se upravo prevela na engleski jezik. Preveli su naši učenici sa svojom profesoricom i to se radilo tijekom ovoga ljeta. U listopadu će slikovnica biti predstavljena u Briselu. U zgradi takozvane naše male škole koja je sagrađena prije 5 godina, dakle, obnovili smo, piturali smo prostorije i stavili klima uređaje. Obnovljena je blagovaonica u školi s posebnim potrebama i nabavljeni su novi ormarići za više razrede. Prostor vrtića za djecu s posebnim potrebama smo obnovili i prostor kuhinje gdje će se učenici s posebnim potrebama obučavati radnoj terapiji. Ni u Gružu ovo ljeto nije bilo odmora. Obnovili smo školsku kuhinju koja je bila već u prilično dotrajanom stanju. Školsko tehničko osoblje tad dolazi do izražaja, kućni meštri, spremačice koje su zaista imale pune ruke posla. U planu je i uređenje blagovaonice. U ovu školsku godinu smo uspjeli nabaviti Scala Mobil, znači opremu za kretanje osoba sa invaliditetom u kolicima. S obzirom da naša škola još nije riješila pristup invalidima, to će nam znatno pomoći kretanje invalida kroz školu. Dok učenici uživaju u zadnjim danima odmora, u školi se nastavlja raditi punom parom. Novi dječji vrtići u Mokošici i Lapadskim dvorima stvorit će uvjete za boravak preko 130 djece. Kako teku radovi zna Mateo Curić. U neposrednoj blizini već postojećeg vrtića u Mokošici pripremaju se novi prostori. Ta priča će nas koštati zajedno s opremom oko 500.000 kuna, a u tijeku su radovi također i na 5 novih skupina u Lapadskim dvorima. Oko 400.000 kuna i oprema oko 200.000 kuna. Očekujemo i jedne i druge radove da budu okončani do konca rujna, tako da bi negdje početkom listopada sva djeca koja su to zatražila upisom u svibnju našla svoje mjesto u vrtiću i ne bismo više imali listu čekanja. Otvaranje novih prostora jedan je od preduvjeta najavljene trodiobe dječjih vrtića. Mi smo krenuli i u zapošljavanje ljudi, što je također pretpostavka za dijeljenje. Upravo je završen natječaj za stručne suradnike, dio pomoćnog osoblja, naravno odgojiteljice, i računamo da bi negdje sljedeće godine u travnju bili spremni predložiti gradskom vijeću diobu dječjih vrtića na 3 nove ustanove. Gradska uprava nastoji svim dubrovačkim obiteljima omogućiti predškolske ustanove kakve zaslužuju. Trebamo potpuno jasno reći da 2009. godine, znači pred 7 godina, smo imali oko 1200 djece u vrtićima i jaslicama. Ove godine ćemo imati 2000. Znači više od 800 djece je u vrtićima i jaslicama i to je naš cilj. Mi ne gradimo zgrade vrtića, mi ne gradimo betone, mi osiguravamo dubrovačkim obiteljima i dubrovačkoj djeci pravo da najbliže svome domu idu u jaslice i vrtiće.
Uskoro možemo očekivati i početak realizacije velikog projekta dogradnje vrtića Palčica, koji će prema procjenama koštati oko 11 milijuna kuna. Cijenjeni gledatelji, hvala na vašoj pozornosti i ostanite i dalje uz naš program i pogledajte detaljnu vremensku prognozu. Do sutra, srdačan pozdrav!